Leona, su nastavku našeg druženja. Sad kad imamo vekericu, imam ja u sat, inače jedan lijepi sat. Ne zvoni, ali ćemo ga staviti negdje u naše prostore da ga imamo. Osim toga, ovo će biti lijepa uspomena i lijepi poklon naših sljedećih gostiju. Ako ste s nama od početka našeg druženja, onda ste imali prilike čuti najavu. Dakle, kad pričamo o vatrogastvu i o području koje ima itekako dugu tradiciju, onda je to definitivno naša Međimurska županija, brojna društva. Sad kad sam čula i brojke koliko zapravo vatrogasaca ima, i to od onih najmlađih do onih u najboljim godinama, definitivno su u samom vrhu, ali više naravno o svemu tome pričamo u nastavku sa našim gostima. Zadovoljstvo je pozdraviti, sad i titule jako puno da ne fulam, do predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice, predsjednika vatrogasne zajednice Međimurske županije i predsjednika vatrogasne zajednice grada Čakovca, s nama je gospodin Mario Medved, dobar dan i dobro mi došli. I zapovjednika vatrogasne zajednice Međimurske županije i zapovjednika javne vatrogasne postrojbe grada Čakovca, gospodina Mladena Kanižaja. Dobar dan i vama. Dobar dan. Prije svega hvala lijepa na ovom lijepom poklonu. Sjećat će nas na naše hrabre vatrogasce. Gospodine Medved, ajmo onda kad pričamo stvarno o tom brojnosti i o tom da ste u vrhu, jeste definitivno, ne samo kad pričamo o tradiciji, nego i po brojnosti i po aktivnosti. Pa da, svakako to možemo se pohvaliti sa time. Ja bih krenuo prvo sa vatrogasnom zajednicom grada Čakovca. Dakle, vatrogasna zajednica grada Čakovca u svom sastavu ima 20 vatrogasnih subjekata, od čega je 19 dobrovoljnih vatrogasnih društava i javna vatrogasna postrojba. I to sve skupa broji preko 2000 članova. A ono na što smo posebno ponosni, to je vatrogasni podmladak, odnosno vatrogasna mladež, koji brojimo 550 samo na području vatrogasne zajednice grada Čakovca. Što se pak tiče vatrogasne zajednice Međimurske županije, ona ukupno broji preko 7000 vatrogasaca, dakle sastoji se od 89 vatrogasnih subjekata, tu je 85 DVD-a, 85 DVD-a, dakle, dobrovoljne vatrogasne društava, tri su dobrovoljne vatrogasne društva u gospodarstvu i javna vatrogasna postrojba. Svi ti 89 vatrogasnih subjekata udruženo je u 11 područnih vatrogasnih zajednica i to dok vidite da je zapravo Međimurska županija sastavljeno tri grada i 22 općine i da na tom području, na relativno malom području, djeluje 89 vatrogasnih subjekata. To samo pokazuje koliko je vatrogasna tradicija još uvijek prisutna i jaka u našoj županiji. Što se tiče samog članstva, dakle preko 7000 članova, nešto malo preko 4000 članova je muške populacije, preko 1000 članova je žena vatrogaskinja i ono opet na što smo posebno ponosni, imamo preko 2000 vatrogasnog podmlatka, odnosno vatrogasne mladeži. Koliko zapravo u tome stvarno ima uloga ta tradicija? To nekako čini mi se biti vatrogasac u Međimurju je s koljena na koljeno zapravo. Tako je, upravo to. Dakle, dok pogledate, znači imamo 140 godišnju tradiciju, ne? I nakon 140 godina ta vatrogasna tradicija nije ono nestala ili izumrla, nego samo još jača i ono, imamo još više vatrogasnih društva, još više članova i vatrogaskinja i vatrogasaca i mladeži. Dakle, ono što je, ja mislim, naš ono najveći uspjeh je kad uspijevamo toliko pridobiti djece u dobrovoljna vatrogasna društva uz pregršt aktivnosti koje im nude, da li sportske udruge, da li škole i slično. Napravit ćemo presjek, ali možda evo da krenemo sa profesionalnom postrojbom, sa profesionalcima. Gospodine Kanižaj, kakva je zapravo situacija u tom dijelu? Pa evo, profesionalci, znači mi smo jedina javna vatrogasna postrojba za cijelu Međimursku županiju. Postrojba intervenira doslovce na svim manje više intervencijama, znači one koje su, ajmo reći, složenije tipa požar, građevine, gospodarskog objekta, prometna nezgoda. Javna postrojba odmah izlazi na takvu intervenciju, a dok se radi recimo o nekakvom požaru otvorenog prostora, onda prvo angažiramo DVD, da oni prvo izlaze van, a nakon toga, evo, ako je potrebna pomoć, onda izlazimo i mi, jer s obzirom na mali broj ljudi u javnoj vatrogasnoj postrojbi, za cijelu Međimursku županiju moramo imati, znači, i u pripravnosti za nekako, ajmo reći, složeniju intervenciju. Sad su nam ljetni mjeseci, rekli bi možda neki da sad imate manje posla, sve se nekako bazira dolje na moru, ali evo, pričali smo i ranije, zapravo vaši su pripadnici i tijekom ljeta itekako aktivni, idete u pomoć kolegama uz obalu. Tako je, javna vatrogasna postrojba je nositelj aktivnosti, znači protupožarne zaštite,
u Zadarskoj županiji u mjestu Kuklica na otoku Ugljano. Evo sad u četvrtak se izmjenjuje četvrta smjena. U svakoj smjeni je po trojica vatrogasaca, dva su iz redova javne vatrogasne postrojbe Čakovec, jedan iz redova dobrovoljaca i dva vozila. Znači zapovjedno vozilo je autocisterna, nam je dolje dislocirana u mjestu Kuklica, znači koje područje pokrivamo. Zapovjedniče, koliko to zapravo onda, po kojem principu to funkcionira? Dakle, ide se prema redovnim dislokacijama, koje, znači, evo, kako je rekao zapovjednik, mi držimo Zadarsku županiju od 6. do 9. mjeseca, dakle, 5 smjena, ali postoji tu i izvanredna dislokacija, dakle, na zapovjed glavnog vatrogasnog zapovjednika i tu svakako treba napomenuti prošlogodišnju izvanrednu dislokaciju koja se desila na poluotoku Pelješcu, gdje su sudjelovali naši dobrovoljci i profesionalci. Dakle, 8 dobrovoljaca, 4 profesionalaca sa dva vozila. Dakle, bilo je dolje kombi vozilo javne vatrogasne postrojbe i autocisterna DVD-a Čakovec. Sad ti samo moram reći našim gledateljima koji su pratili, sad nam eventualno razbijemo da su vatrogasci jako ozbiljni, strogi, da se na njih ne može. Moramo zahvaliti, otvorili ste nam vrata, imali smo prilike, evo, naše kamere ući zapravo u vašu javnu vatrogasnu postrojbu i pobliže ovako pokazati kako to zapravo izgleda. To je ovako bila prilika da eventualno da ne mislite da su nam jako ozbiljni vatrogasci. Vidjeli smo u toj priči i jednog posebnog člana vaše vatrogasne postrojbe, zato pričamo o tome. Da. Pa evo, javna vatrogasna postrojba je ove godine nabavila potražnog psa, znači on se školuje kao i zaposlenik javne vatrogasne postrojbe koji ga je dobio. Obuka je opsežna i za psa i za zaposlenika. Svrha je da će on biti kao potražni pas, znači svrha znači za nestalima i potraga iz ruševina. Znači ta dva školovanja on prolazi i na taj način, evo, ukoliko postoji znači nekakva potreba, jer evo u dosta aktivnosti su vatrogasci uključeni. Ono kad pitaju što je vatrogasna djelatnost, znači nju je danas jako teško opisati, bolje bi se moglo reći što nije vatrogasna djelatnost, jer evo, vatrogasci rade puno intervencija koje nisu nekih prijašnjih godina radili, ali evo, s obzirom na tempo života i sve, znači puno toga se postavlja pred vatrogasce, evo tako i to, pošto imamo i ronilice, evo, htjeli smo to sve skupa sjediniti na neki način i da ukoliko zatreba nekakva pomoć, odnosno da bude nekakva intervencija, da možemo u kratkom vremenu znači izaći van i odraditi brzo i efikasno takvu intervenciju. Koliko vam to onda dodatno nekako, neću reći komplicira, ali to stavlja veću odgovornost, i sami ste rekli, dakle više nisu samo oni požari na što smo prvo navikli, nek sat je nekako prva asocijacija možda za svaku sitnicu, pa čak, a toga je nedavno imamo u Varaždinu, čak i skidanje kućnih ljubimaca sa drveta, stvarno imate onako široki dijapazon posla. Pa da, to svi rade, znači kao što ste napomenuli, kao i kolege u Varaždinu, tako i mi i u nekim drugim gradovima isto te intervencije odrađuju. Evo, recimo, imate, velim, koje kakve intervencije koje ljudi, znači, traže ljudi pomoć ili zove neku drugu službu pa je upute na vatrogasce. Evo, manje više v tom smjeru i idemo kao vatrogasci, znači da imamo i takvu opremu i tehniku, da se ljudi školuju i na sam način, evo, koliko neko zatreba našu pomoć, da možemo brzo to odraditi intervenciju. Prva asocijacija kad se spomenu vatrogasci definitivno je vatra i požar, ali eto posljednjih godina imali smo prilike se stvarno uvjeriti da i kad su poplave, dakle što je totalno kontra vatra i voda, tu su opet vatrogasci prvi. Nažalost i vatrogasci na području Međimurske županije su imali iskustva i itekako s tim. Da, mi smo imali iskustva sa obranom od poplave. Evo zadnji primjer je prije 2 godine. Dok smo imali opasnost od rijeke Mure. Ja moram tu reći da je vatrogasna zajednica, odnosno digli smo preko 2500 dobrovoljnih vatrogasaca, dakle od Svetog Martina na Muri, preko Središća, preko Poturna, preko Domašinca do Goričana, pa opet kod Kotoribe. Dakle, mi smo zapravo prije 2 godine bili jedina županija u Hrvatskoj koja je imala problema s obranom od poplave, a da u pomoć nije zvala Hrvatsku vojsku. Dakle, odradili smo sve sami, ama baš sami. Isto tako, moram reći da je bilo i od potoka Trnave, problemi su bili sa poplavom u općini Nedelišće, najviše. Tu su preskočili vatrogasci iz općine Nedelišće, iz grada Čakovca, iz okolnih naselja.
i tu smo uspjeli sa svojim opremom obraniti opet kuće i podrume od vode. Ono što mogu reći da i vatrogasna zajednica grada Čakovca i vatrogasna zajednica Međimurske županije godišnje puno pažnje pridodaje na nabavu same opreme, baš ne samo za opremu protupožarnu, tako nazovimo, nego i već opremu za tehničke intervencije. Mogu reći da vatrogasna zajednica Međimurske županije godišnje potroši više od 250.000 kuna, dakle iz premije osiguranja za sufinanciranje nabavke opreme, da li to bile potopne pumpe, da li to bila vatrogasna kombi vozila, navalna vozila, dakle radi se negdje od 15 do 17 godišnje projekata koje sufinanciramo. Što se tiče vatrogasne zajednice grada Čakovca, tu smo otišli čak i korak dalje. Dakle, mi sad zadnje dvije godine prakticiramo da i iz proračuna grada Čakovca na stavci civilne zaštite financiramo opremu za DVD s područja grada Čakovca. Tako smo prošle godine nabavili za sve DVD-e motorne muljne pumpe tipa Honda, jer smo evo skužili da kod intervencije u Nedelišću intervenirali smo sa velikim vatrogasnim motornim štrcaljkama Ziegler i Rosenbauer i imali smo velike kvarove i posle velike štete i velike troškove popravka. Dakle, nabavili smo muljne pumpe Honda velikog protoka. Ove godine nabavili smo Endersove agregate za struju, jer evo, skužili smo, krajem prošle godine smo isto tako ispročeno vatrogasne zajednice nabavili potopne pumpe za podrume, ali uvidjeli smo isto taj problem kad vi imate vrlo visoku vodu u podrumu, ona nekad znači nadvisi i samu utičnicu i nemate kamo štekat tu pumpu na struju, ne? I onda smo evo, dogovorili se, kupili smo agregate za struju, tako da možemo onda te pumpe bez problema štekat. I plan je još za ovu godinu, dakle, da iz proračuna vatrogasne zajednice grada nabavimo rasvjetna tijela, LED rasvjetu za svaki DVD, dakle, kad se intervenira u noći, da možemo uz potopnu pumpu uštekat i LED rasvjetu. Zapravo, kad se desi takva situacija, evo, čuli smo sve ste, dakle, sami u Međimurskoj županiji riješili, jedina županija koja nije tražila pomoć Hrvatske vojske, kako to funkcionira? Jel to onda kreće od javne vatrogasne postrojbe, pa onda na niže? Pa evo, znači, bio je formiran županijski stožer, znači sve aktivnosti su bile prepuštene vatrogascima. Kao što ste napomenuli, znači sve uzbunjivanje ide iz javne vatrogasne postrojbe. Mi u bazi podataka imamo sve operativne vatrogasce s područja Međimurske županije, znači svakog naselja gdje postoji dobrovoljno vatrogasno društvo. Svi zapovjednici dadu podatke o vatrogascima koji zadovoljavaju, znači, uvjete, onog što je po zakonu, da je punoljetna osoba, da ima liječničko uvjerenje i da je osposobljena minimalno za zvanje vatrogasac, da se može aktivno uključiti u vatrogasnu intervenciju. I na taj način, kako je vodeni val, znači, prolazio, prvo, kao što je predsjednik napomenuo, znači prvo gore Martina Muri, Mursko središće, znači to su bili prvi dani kad je to išlo. Na taj način smo dobivali informacije od Hrvatskih voda gdje će dalje dolaziti vodeni val i tako smo evo formirali obranu, znači uz vatrogasce koji su najviše, znači, odradili i uz same mještane koji su nam evo maksimalno pripomogli i evo da smo to sve odradili praktički sami. Snimke i fotografije nisu uopće lijepo izgledale ili uopće zahvalno pitati što je opasnije, da li vatra ili voda? A mislim, gledajte, ono što je bilo naše nekakvo stajalište i gdje smo mi davali, znači mi smo isto stalno bili vani s vatrogascima kontinuirano, bio je glavni vatrogasni zapovjednik 3 dana prisutan tu kod nas, gdje smo samo se bojali i da nam voda ne izađe van. Znači to nam je bilo ono praktički da formiramo te zeće nasipe, da vodeni val prođe i na taj način da se ta opasnost na neki način, znači kad on prođe, da se smanji ta nekakva opasnost, jer evo, da nam je voda izašla van iz korita ili da nam je probila negdje nasip, znači imali bi možda sliku Gunje ili nešto slično. Koliko se, gospodine Medved, uopće cijeni sve te aktivnosti i taj vaš doprinos i na državnom nivou, dakle u Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici, koliko onda se to nekako valorizira i kroz dodatnu opremljenost i opremu koja vam se to osigura, odnosno vašim društvima?
Evo, pa to ja moram reći kao dopredsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice, ujedno sam i predsjednik koordinacije Sjeverozapadne Hrvatske, dakle vatrogasne zajednice Sjeverozapadne Hrvatske, gdje spada Krapinsko-zagorska županija, Međimurska, Koprivničko-križevačka i Varaždinska. Dakle, ja mogu evo sa sigurnošću i bez lažne skromnosti reći da je ova koordinacija sigurno najjača na razini Hrvatske vatrogasne zajednice i svakako čelništvo Hrvatske vatrogasne zajednice uvažava naše mišljenje i naše prijedloge. A evo, u vezi s tim, moram isto tako napomenuti da je i prihvaćena inicijativa da se nabave vatrogasna plovila, aluminijska, za intervencije na riječnim vodama. Tako će i vatrogasna zajednica Međimurske županije krajem 8. početkom 9. mjeseca dobiti jedno vrlo vrijedno aluminijsko plovilo dužine 6 metara sa motorom brodskim 30 konja i vrlo velike nosivosti, a vrlo plitko gaza. Iziskuje li to neke dodatne onda edukacije i obuku vaših vatrogasaca? Naime, gledala sam i vježbu upravo sa tim plovilima. Izgledaju vaši vatrogasci kao morski ronioci, otprilike jako se dobro snalaze na vodama. Da, da, pa u javnoj vatrogasnoj postrojbi, evo, godinama se jako, jako puno se ulaže. Dakle, ne znam, sad imamo možda 12 ronioca sa 2 i 3 zvjezdice. To je jedan veliki zalog i jedno veliko bogatstvo javne vatrogasne postrojbe za budućnost. Što se tiče samih čamaca i edukacije, dakle ne samo profesionalci, već su i dobrovoljci. Mi smo odradili ove godine tečaj sa osječkom kapetanijom, gdje sad imamo, ne znam, 30 novih voditelja brodice, tako da apsolutno ono, smo spremni za sve. Nadam se da to mještani u Međimurju iskoriste priliku kad je negdje nekakva vježba da to dođu pogledati, isplati se neki put i tekako rano dići u jutarnjim satima. To vatrogasci obično vole oko 9 već recimo se spuštati s mosta i roniti i vaditi žrtve. E sad kad smo kod nekakvih stvari, di ste u vrhu, brojka od 4000 vatrogasaca definitivno, a još jedna brojka od 1000 žena u vašim redovima, jel vas opet svrstava gospodine Medved u sam vrh ili... Pa ja mislim da svakako je. Ja mogu samo reći, evo, po statistikama od 2013. godine, dakle, 2013. je bilo, ne znam, žena vatrogaskinja u vatrogasnoj zajednici Međimurske županije nešto preko 700, 2014. popelo se već preko 800, dok danas imamo ono, 1000 žena vatrogaskinja. I onda se znamo zezat poslije skupštine, ono, puštenom društvu, rekao, pa, a kaj je razlog toga? Nekaj su one sad... I veda onda jedni da možda su dva razloga. Sad prvi razlog da li je ono mlađe rukovodstvo je preuzelo vatrogasnu zajednicu. Pa muškarci u uniformama. Pa da, pa možda to. A drugo veli da možda dolaze muževe, paziti. Kak je god dobro izgleda. Kako su žene vatrogasci? Super, super. Ja evo stvarno nemam zamjerke. Baš su ono, mislim to... To morate ono, vjerojatno imati u krvi. Da li ono, biti vatrogasac, to trebate imati u krvi i u srcu. To se ne postaje preko noći. Na terenu ravnopravni sa kolegama? Da, ravnopravni. Nema nikakvih povlastica, nema, jel gospodin Kaniže u vašim redovima ima koja žena? Ne, nema? Znači mi nemamo, u sastavu operative nemamo niti jednu ženu. Znači neke postrojbe imaju, a evo mi trenutno nemamo. Dakle, nema nikakvih pošteda na terenu kad je situacija zapravo pod onim svim uniformom i pod onim šljemom niti ne znaš niti, zapravo ne, koje... Niti ne skušiš kako je žena. Da. Ima, evo, ima recimo možda žene toliko nisu zastupljene kao muškarci na intervencijama, ali evo ima dosta žena, znači kao što je predsjednik napomenuo, s godine u godine vidi se sve veći broj žena koje se uključuju i u vatrogasne intervencije. Dobro, je li to onda možda nekako, vraćamo se na onaj početak, tradicija, pa su tu muškarci, pa žene, pa onda nekako i ta lijepa i velika brojka od djece, podmlatka, svako vatrogasno natjecanje koje je, uvijek međimurske ekipe imaju jako puno. Mladeži, vjerujem na veliko zadovoljstvo čelništva. Da, da, pa ja mogu reći samo, evo, jedan primjer, ne? Prije 10 godina vatrogasna zajednica grada Čakovca je imala problem sa, iskreno imala je problem sa brojnosti djece i mladeži, pošto su, ono, nude im se jako puno aktivnosti u školama, sportskim udrugama, sportskim klubovima i tako. I onda smo mi razmišljali kak da evo, povećamo broj, kaj da toj djeci ono, ponudimo da vide da je tu ono, bolje neke, ne? I evo, mi smo organizirali svake godine onda kup natjecanje vatrogasne zajednice grada Čakovca, dakle mimo onog vatrogasne zajednice Međimurske županije, i odlučili smo sa čelništvom grada Čakovca
pošto postoji kamp Hrvatske vatrogasne zajednice, dakle kamp za vatrogasce u Fažani, onda smo odlučili evo da prve tri ekipe, muške mladeži i ženske mladeži, nagradimo sa 7 dana boravka u ljetnom kampu u Fažani. I nakon toga, ono, druge godine broj nam se udvostručio. I tako da je to, evo, to je bio pun pogodak. I da se ne mislio sad da je kamp vatrogasne mladeži, da tam, ne znam, idu deca uživati. Ono, tam je strogo, onak, izviđački. Svaki sat je planiran. Dakle, nauče neke novoga. Isto tako su organizirane i vatrogasne vježbe, natjecanja. Super, to je neke super, super doživljaj za tu dečicu. Koji je to uzrast možda? Koji je nekako... Znači, to je od 12 do 16 godina, ne? I nakon, znači, takvih vatrogasnih natjecanja, ti je već na razini vatrogasne zajednice grada tak veliki rivalitet, pa dođete na županijsku zajednicu i tu vam se iskristalizira, imate ono 10 ekipa vrhunskih, ne? I zato smo i u vrhu Hrvatske što se tiče ekipa mladeži i svake 4 godine smo prisutni na vatrogasnoj olimpijadi. Ali ima i ovih mlađih, jel da? Ovih od 6 ima do 12. Od 6 do 12. Ovih malih koji su isto tako jako aktivni i koji imamo će da uživaju u tome. Da, oni su, ma da, njima je bitno kad se poljevaju s vodom. Bar im nije vruće. Od 6 do 12 godina, to je već ono, znači može zadnju godinu vrtiću već lagano početi. To su jednostavne vježbice, a to ono baš kaj zainteresira djecu za vatrogastvo. Spomenula sam natjecanje, ali definitivno se možete pohvaliti, gospodine Kaniže, odličnim rezultatima. Već imam osjećaj da imaju strah od vas. Kad dođe neko od vaših, onda je već se zna da uglavnom prva mjesta odlaze u Međimurje. Pa mislim, evo, ove godine je državno natjecanje, plasmansko je bilo prošle godine. Održava se, evo, 23. i 24. 9. za mladež u Puli na stadionu Uljanik i 39. i 1.10. za seniore isto u Puli na stadionu Uljanik. Evo, naše ekipe se već od samog početka godine pripremaju, znači po vatrogasnim domovima, znači gdje smo i mi ukazali im isto na pomoć, evo, na maksimalnu pripremu tih ekipa, evo, što će se i približiti samo natjecanje, obići ćemo te ekipe, znači da vidimo malo da li se još može im pomoći oko same pripreme, jer nam je cilj, evo, kao što je spomenuto, na svakoj olimpijadi, znači za mladež je svake 2 godine, za seniore svake 4 godine, imamo ekipe iz Međimurske županije. Mislim da su, evo, imamo dobre favorite. Ja se nadam, evo, dumoko da budemo imali sigurno nekoga i u kategoriji mladeži i u kategoriji seniora na vatrogasnoj olimpijadi koja je sljedeće godine u Villachu, Austrija, to je blizu. I mislim da bude to jedna dobra olimpijada u odnosu na 2013. kad je bila u Francuskoj gdje nije bilo domaćina, pa su dobili pod tak malo blažim uvjetima domaćinstvo. Mi smo bili prisutni na olimpijadi, imali smo ekipe iz vatrogasne zajednice grada Čakovca i javna postrojba je bila isto sudionik. Nismo baš bili zadovoljni samom organizacijom, a pogotovo smještajem samih natjecateljskih desetina. Mislim da bude ovo stvarno puno bolje i zato nam je cilj, evo, da se ekipe pripremaju bez obzira gdje se olimpijada održava, ali mislim da, evo, da ćemo sigurno imati nekakve favorite, duboko se nadamo da će zastupati Međimursku županiju na vatrogasnoj olimpijadi. Pitala sam vas, gospodin Medved, koliko je to prepoznato, dakle, u Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici, sad mi zanima koliko su to prepoznali tu lokalni i regionalni čelnici, jer vatrogasci ne samo da su aktivni u svojim aktivnostima, nek su tu i organizaciji brojnih drugih manifestacija, kad god treba negdje pomoći, tu su vatrogasci, i sam ste znamenik, evo, gradonačelnika grada Čakovca, koliko se može i koliko se pomaže vatrogascima? Pa evo, što se tiče vatrogasaca, evo, prvo za područje grada Čakovca, ja sam siguran da mogu reći ovo i u ime gradonačelnika grada Čakovca, mi smo izuzetno, izuzetno ponosni na čakovečke vatrogasce, jer evo, grad Čakovec se sastoji još od 13 mjesnih odbora, mi imamo 15 dobrovoljnih vatrogasnih društva. Dakle, dobrovoljno vatrogasno društvo, ja sa sigurnošću mogu reći da je nosioc društvenog života u lokalnoj sredini gdje on postoji. Dakle, i što se tiče čakovičkih vatrogasaca, oni su uvijek su prisutni i spremni na bilo kakve intervencije, ih mi ono pozovemo. Prošle godine, za primjer, prošle godine bio je problem, mislim da je bilo 2015. drugi mjesec, bio je visoki snijeg.
bio je problem sa starim nemoćnim osobama, nisu mogli počistiti ispred svojih kuća. Angažirali smo dobrovoljne vatrogasce. Evo, vatrogasci su riješili i taj dio priče, ne? Tako da, što se tiče samog grada Čakovca, stvarno, evo, bismo izuzetno, izuzetno ponosni. To sve valoriziramo, znači, sa financiranjem vatrogasne zajednice grada Čakovca, koja se financira u skladu sa Zakonom o vatrogastvu i to stvarno u potpunom iznosu. Dakle, evo, mogu i reći da je to negdje na razini oko 900.000 kuna godišnje. Što se tiče županijske zajednice, isto tako mogu reći da smo sigurno na ponos županu Posavcu i dožupanu Vidoviću, evo, koji moram reći i zahvaliti ovom prilikom što su nam dali, ustupili su nam dio prostora bivšeg vojnog poligona u Čakovcu, jer evo, mi imamo ideju, zapovjednik i ja, da napravimo poligon za vatrogasce, dakle da izgradimo simulator plamenih udara, da bi onda tu se mogli obučavati i profesionalci, ali i dobrovoljci, da osjete kako to izgleda kod pravog požara, koje su to temperature. Sad samo nemojte zloupotrebljavati vatrogasce kod selidba, recimo, i sličnih stvari, samo u nužnim slučajevima. Dakle, već sam rekla, zavidili smo malo kako to izgleda u javnoj vatrogasnoj postrojbi, ali za kraj me zanima, ovako kratko može, jedan i drugi, kako zapravo može biti vatrogasac, kako zapravo jedan vatrogasac mora izgledati, ili vatrogaskinja, da pače? Znači, evo, što se tiče, mi smo sad imali u javnoj vatrogasnoj postrojbi, evo, kako sam ja zapovjednik, imali smo jednu generacijsku smjenu, znači postrojba je prošle godine proslavila 40 godina, znači bila nam jedna generacijska smjena ljudi i imali smo zapošljavanje mladih ljudi. Evo, prema Zakonu o vatrogastvu, ona osoba koja želi biti profesionalni vatrogasac ili vatrogaskinja, kao što ste napomenuli, kod prvog zapošljavanja u javnu vatrogasnu postrojbu ne smije biti starije od 30 godina. Znači, zbog čega? Zbog toga jer vatrogasci imaju beneficirani staž i onda se dešava da ako se kasno zaposliš kao vatrogasac, onda ti dugo treba da odlaziš praktički u mirovinu. Mi smo imali, evo, sreću da smo si sami riješili neke stvari aktima postrojbe, da smo našli rješenja pošto neke stvari još zakonski se rješavaju, da se taj status samih vatrogasaca riješi, da smo mogli praktički napraviti, znači, te ljude koji su odlazili u mirovinu, da su zadovoljavali zakonske uvjete i da smo praktički mogli na ta radna mjesta popuniti, znači, s mlađim ljudima. Velim, mlađa od 30 godina, školovanje za profesionalnog vatrogasca, mada nije uvjet. Ako je bez škole za profesionalnog vatrogasca, mora u roku 2 godine od zaposlenja završiti školovanje, mora biti član dobrovoljnog društva. Evo, ja moram istaći da, evo, mi na sreću smo zaposlili sve ljude koji su završili školu za profesionalnog vatrogasca. To su gotovi ljudi, znači oni su se i bili su manje više svi na praksi u javnoj vatrogasnoj postrojbi Čakovec, neki su bili i u Zagrebu u postrojbi. Poznati im je rad same postrojbe, sam rad, znači što se od njih očekuje. Napravili su probni rad, znači ocijenjeni su od voditelja smjene i na taj način, evo, mogu se aktivno uključivati u same intervencije. Znači, samim time povećava nam se operativna spremnost postrojbe. Evo, to nam je cilj da na neki način ti ljudi uz one, evo, starije koji su sad u nekakvim srednjim godinama, da mogu dobiti iskustva. Evo, to su sad, ono, praktički najkvalitetniji ljudi koji imaju znanja, iskustva samih intervencija, da to prenesu na mlade generacije i na taj način, evo, da kroz određeni broj godina isteknu ta iskustva za samog vrhunskog vatrogasca. Sad smo vam probali to ukratko, dalo bi se još puno pričati o tome, ali brojka od 4000 vatrogasaca na području Međimurske županije dovoljno govori sama za sebe. U ime naših gledatelja moram zahvaliti vašim vatrogascima koji su lijepo ukrasili za vrijeme Porciunkulovog grad Čakovec, dakle oni kišobrani i takve stvari rade vatrogasci i još puno, puno toga. U svakom slučaju vam želim mirnu sezonu i moram reći, kad skinu uniforme, nisu toliko ozbiljni, ali uniforma nalaže ozbiljnost. Zato smo morali biti malo ozbiljniji. Hvala vam lijepo, gospodo, na dolasku. Ko što rekoh, mirnu sezonu, ali još puno ovakvih lijepih i dobrih vijesti što se tiče vatrogastva očekujemo s područja Međimurske županije. Hvala i vama. Hvala vam lijepo.